Kazališna ljetna špica od 3. do 6. lipnja u 19:30. Vaš savršeni sluh za kulturu neka vas vodi na predstave kazališne ljetne špice. 3. lipnja Ana Karenjina, 4. lipnja Eros onoga svijeta, 5. lipnja Zeusove ljubavnice, 6. lipnja Unterstadt. A nakon Unterstadta u 23 sata kazališnu ljetnu špicu zatvaramo jazz koncertom u dvorištu HNK. Kao gosti nastupaju svjetski poznata imena: Žante Čičković iz Njujorka, Nikola Matošić iz Slovenije i Miro Kadojić iz Hrvatske. Popularna cijena za sve predstave je 35 kuna. Ulaznicu pretprodaj potražite na blagajni HNK u Osijeku. Telefon 220 749. Za kulturu u konačnici samo treba imati sluha. Sve ostalo su izlike. Vaš HNK u Osijeku. Pokrovitelj kazališne ljetne špice Pivovara Osijek. Medijski pokrovitelji Glas Slavonije i Slavonski radio.